otvorili se splitski štekati. Splitsko-dalmatinska županija zadržava mlade na njihovom ognjištu. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, gledate Vijesti televizije Jadran. U posljednja 24 sata zabilježen je 91 novi slučaj zaraze koronavirusom, te broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas ukupno 2892. Među njima je 791 pacijent na bolničkom liječenju, od toga su 64 na respiratorima, preminulo je 11 osoba. U Splitsko-dalmatinskoj županiji je 10 novo zaraženih, na bolničkom je liječenju 62 pacijenata, od toga troje na respiratorima, a preminulih danas nema. Splitsko-dalmatinska županija je otvorila novi natječaj iz projekta demografske obnove Splitsko-dalmatinske županije Tu je tvoj dom za 2021. godinu. Kroz prvi natječaj županija je potpisala 120 ugovora te dodijelila 11 milijuna 655 tisuća kuna. Zato sa zadovoljstvom nastavljamo s ovim izvanrednim projektom demografske obnove. Predstavljen je novi demografski projekt Splitsko-dalmatinske županije. Riječ je o županijskom projektu Budi tu, tu je tvoj dom. Uz pomoć novčanih iznosa i potpora pomaže se obiteljima iz Zagore i dalmatinskih otoka s ciljem zadržavanja mladih obitelji u rubnim područjima županije. Pa da, nama je primarni zadatak uz bitne infrastrukturne projekte na području Splitsko-dalmatinske županije koji, evo, vidite sami da se uistinu vrlo ozbiljno kotrljaju, a i čekaju nas još neke vrlo bitne aktivnosti po infrastrukturnim, nam je primarno da ih stanovništvo u Dalmatinskoj Zagori na otocima ostavimo što je kod više moguće na njegovu rodnom ognjištu. Zašto je to bitno? Bitno je jer za određeno vrijeme uz te infrastrukturne projekte neće ko imati opsluživati, neće ko imati raditi ako o tome nećemo povesti računa i ako nećemo u svojoj domeni ugraditi taj kamenčić u mozaik, pozivam sve druge, i lokalne zajednice, i nacionalnu razinu, i privredne subjekte, i vas iz medija, ma sve čimbenike javnog života, da moramo maksimalno doprinijeti tome sa svojim kamenčićem u mozaik demografske obnove Splitsko-dalmatinske županije, a i cijele Hrvatske. Zbog toga smo mi niz projekata imali, pa ćete se sjetiti da smo imali sufinanciranje produženog boravka u dječjim vrtićima, pa besplatne udžbenike i time pokazali proaktivnost u, pa ako hoćete, u nametanju nekih programa i prema nacionalnoj razini, jer je konkretno ta oba dva programa je preuzela Vlada Republike Hrvatske. Onda smo krenuli projektom Tu je tvoj dom, gdje smo izuzetno ponosni na nj. Sad je već u tijeku drugi natječaj. Po prvome smo 120 obitelji, imamo sklopljene ugovore, ukupne vrijednosti preko 11 milijuna 650 tisuća kuna, pa smo, nadam se da smo, odnosno volio bi da je više, ali mislim da smo jedinstvena županija koja dajemo financijsku potporu novorođenoj djeci. Za sada tu potporu iskoristilo gotovo 10 tisuća obitelji, odnosno 10 tisuća djece, sa ukupne vrijednosti preko 10,5 milijuna kuna. A sada ovaj projekt Budi tu je potpora obiteljima koji imaju troje djece u osnovnom ili srednjoškolskom obrazovanju. Projektom će biti obuhvaćeno oko 1100 obitelji, a javni poziv traje do 23. ožujka. Iznosi se isplaćuju kvartalno, tromjesečno, po onome kako je rečeno, dakle, za obitelj koja ima troje i više djece na školovanju. Kad kažemo na školovanju, mislimo na osnovno školsko obrazovanje i srednjoškolsko obrazovanje, dakle sve one obitelji koje žive unutar tih jedinica lokalne samouprave na području Dalmatinske Zagore i otoka su prihvatljivi prijavitelji ukoliko imaju troje i više djece na školovanju. Konkretno, za obitelj sa troje djece isplaćuje se mjesečna naknada u visini od 500 kuna, za obitelj sa četvoro djece na školovanju iznos je 600 kuna po mjesecu i za obitelj sa pet i više djece 700 kuna, s tim da će se ti iznosi isplaćivati kvartalno, dakle tromjesečno. Osnovni cilj projekta je poboljšanje porasta nataliteta na ruralnim područjima Splitsko-dalmatinske županije, održavanje prostorne ravnoteže stanovništva te motiviranje mladih za ostanak u Zagori i na otocima. U Zagrebu je ovoga vikenda preminuo najdugovječniji gradonačelnik Zagreba i jedan od najutjecajnijih hrvatskih političara u posljednjih 20 godina, Milan Bandić.
Čovjek je to koji je nakon prvog hrvatskog predsjednika Franje Tuđmana, zahvaljujući istančanom političkom instinktu, mogao osjetiti što narod želi i što mu odgovara, čime je 6 puta zaredom biran za gradonačelnika metropole. Iako je i unatoč dobrom ukusu koji nalaže suzdržanost u komentarima neposredno nakon smrti čovjeka, mnogi nisu odoljeli zovu vlastitih duhovnih niskopodnosti. U slobodnom društvu kakvo jesmo, dozvoljeno je sjećati se na pojedinca onako kako svatko od nas smatra da bi ga se trebalo sjećati. Pa je to danas napravio i hrvatski premijer, ali i nova gradonačelnica Zagreba. Danas smo ovdje kako bismo i osobno ime Vlade Republike Hrvatske se upisali u knjigu žalosti povodom smrti gradonačelnika Zagreba, gospodina Milana Bandića, koji je na ovoj dužnosti, zahvaljujući povjerenju Zagrepčanki i Zagrepčana, bio protekla 2 desetljeća. U tom razdoblju on je doprinosio razvoju grada, realizaciji brojnih projekata, imao je veliku životnu energiju, imao je entuzijazam i ono što je ključno, radio je za Zagreb svaki dan. U konačnici to je bilo i njegovo političko geslo. U svakom slučaju njegov odlazak je bio nagao, kao što smo svi vidjeli, i ja mu želim zahvaliti. Kujemo i veliki broj naših sugrađana koji se upisuju u knjigu žalosti, ali isto tako značajan broj predstavnika drugih zemalja, veleposlanika, da izraze sućut, jer je gradonačelnik Bandić doista uvijek za sve njih imao otvorena vrata i svi su uvijek isticali kako Zagreb smatraju svojim drugim domom i kako se u gradu Zagrebu osjećaju ugodno, sigurno i da uvijek u svojim matičnim zemljama prenose tu dobru vijest. Vjerujemo da je to na neki način utjecalo i na veliku popularnost koju je grad Zagreb proteklih godina imao kod turista koji su dolazili iz tih zemalja upravo u grad Zagreb kao prekrasan, topao, šaren, vesel i siguran grad. Tijekom vikenda nije bilo odmora ni za kandidate za splitskog poteštata. U subotu se predstavio Siniša Vuco kao kandidat HSS-a, a u nedjelju Vice Mihanović kao kandidat HDZ-a. Donosimo najbitnije akcente s njihovih predstavljanja. Komunalne naknade ćemo smanjiti na minimum. I to na 1 kunu za sve poduzetnike koji se bave proizvodnim djelatnostima. Znači, radnici, obrtnici, industrija definitivno. I na taj način, pomoću one koji stvaraju novu vrijednost, pomoć gospodarstvu i posebno splitskim ugostiteljima i turističkim radnicima, agencijama i svim onima koji trpe ogromne štete od korona krize. To i sami znate, svi znamo. I za početak, evo, ako Bog da sad da se malo to popusti, jel? Za početak, terase ugostiteljima ćemo ove godine, ali i cijelo vrijeme dok traje kriza, dati besplatno ili uz 1 kunu naknade. To je smanjenje gradske uprave i broja zaposlenika koja je nužnost ako želimo pomoći gospodarstvu. Jer ova kriza je upravo pokazala da oni koji plaćaju poreze više jednostavno ne mogu. Ukinut ću prirez, svešu ga na nultu stopu, ukinut ću prirez, Split bez prireza. Dužan sam vam pojasniti ovaj plavi Renault 4 tu ispred zgrade. Ako ova objekt simbolizira sve dobro što smo napravili na Mejašima, ovaj plavi Renault 4 simbolizira moj poduzetnički uspjeh. Naime, ja sam prije 30 godina sa takvim Renaultom 4 krenuo svoj poduzetnički poduhvat i danas mi je bila želja da on na nekoj simboličkoj razini sudjeluje u ovom događaju. Mi ćemo u sljedećem mandatu izgraditi 4 dječja vrtića, 4 školske sportske dvorane, dogradit ćemo osnovnu školu Ravne njive i pronaći ćemo lokaciju za osnovnu školu Kila i dvoranu u Srinjinama. Donijet ćemo novi GUP i prostorni plan u roku od 3 godine. Ulaz, izlaz iz grada ćemo riješiti u suradnji sa Hrvatskim cestama, a na području grada ćemo intenzivno graditi novu infrastrukturu i spajati sa postojećom. Smanjit ćemo prirez sa 15 na 9%. Uvešćemo niz programa za gospodarstvo i poduzetništvo. Napravit ćemo novi športsko-rekreacijski centar, najveći u gradu Splitu, 10 miliona kuna na Vrboranu.
Nastavit ćemo konkretna ulaganja, obnovit ćemo stadion Poljud, 150 miliona kuna iz evropskih fondova i u okviru toga uspostaviti muzej Poljud i centar kluba Hajduka. Sanirat ćemo akvadukt, nastavit ćemo sanaciju i obnovu Dioklecijanove palače. Ono što me posebno veseli, izgradit ćemo novu scenu HNK. Veliku pažnju ćemo posvetiti vodoopskrbi i odvodnji. Znači, izgradit ćemo novu vodoopskrbnu mrežu za Žrnovnicu. Izgradit ćemo kanalizaciju za ove istočne naselja koje još nemaju, mjesne odbore, Srinjine, Kamen, Žrnovnicu i slično. Ono što me posebno veseli, izgradit ćemo pročistač vode. Od danas su na snazi nove, nešto blaže epidemiološke mjere. Otvorene su terase kafića i restorana, što su Splićani jedva dočekali. Evo kako je sve izgledalo danas na Splitskoj rivi. Napokon smo dočekali otvorenje ugostiteljskih objekata i možemo uživati u kavi na stari način. Na snazi su nove, nešto blaže epidemiološke mjere. Splićani jedva dočekali. Naravno, čim su toplija vremena, čim situacija to dozvoljava, već mislim da ljudima poprilično nedostajalo. I evo, s obzirom da je situacija takva kakva je, da se to može, izuzetno nam je drago da se počelo raditi, bar na otvorenim prostorima. Svjesni smo opasnosti koja je tu oko nas i nadam se da će uslijediti još bolje razdoblje, da će se moći ići prema konačnom otvaranju. S obzirom na restrikcije od 3 metra i ove sve tehničke uvjete koje trebamo ispuniti za raditi na štekatima, nema tu nekog povećanog previše obima posla. Dakle, svi djelatnici koji mahom jesu na mjerama ili koji su radili preko prozorčića će samo nastaviti još posluživati na štekatima. Onda nadam se, ako bude situacija ok, kad se smanje ti razmaci, kad se bude krenilo normalnom poslovanju, da će biti povećanja i organizacije i radne snage i svega ostalog što to prati. Pa objekti su zatvoreni od kraja studenog, to je jako dug period, niko se nije nadao da će to toliko trajati. Još jedan jako veliki, ako ne još veći broj objekata i dalje zatvoren. Njima se ništa nije promijenilo. Disko klubovi ne rade od 14.8. Dakle, ne možemo uopće razgovarati o otvaranju ugostiteljstva. Ovo je samo jedna mala mjera pozitivna prema naprijed, jedan mali korak naprijed, ali čeka nas maraton je ispred nas i za oporavak i za poslovanje u turizmu u ovoj cijeloj godini u gostiteljstvu. Gužve u centru grada Splita stroge su mjere očito dosadile. Mislim da terase možda nisu ni trebale biti zatvorene, bar taj vanjski dio, ali pošto su radili, šta znam, kave su se prodavali i po trafikama i po pumpama, tako da mislim da su terase trebale ostati otvorene. Bilo je dosta stajanja, idu lijepa vremena, nema više virusa, virus ugiba na toplini i to je to. Mislim da je dobro što su se kafići i terase otvorili, polako trebamo otvarati sve ostalo. Je, odlično, super. Ja mogu reći samo da i vrijedna malo otvore ljudi crveni, ovo je zadnju godinu dani si ima dini sisli, popi ništa, ovako sad evo, na distanciju malo, pa ja se nadam da će biti bolje u buduće. Ljudi su jedva čekali, jer to je, nije kava, nego je druženje. I ljudima je to falilo, jer ne fali ljudima razgovor, fali ljudima zagrljaj, fali ljudima poljubac, fali intimnost i svi ljudi su željeli da dođu ovdje i da nastave svoj život. Pa o tome ne treba niti pričati. To, kaj i vi, jeste više da dočekali? E, onda o tome nemamo šta govoriti. I to, ovo je naš dan, ovo je dan povijesti, ovo je samo daj Bože da ovako ostane doživotno. I samo da guštamo svaki dan. Eto, to je to. Proteklog je vikenda u sklopu projekta Živjeti zdravo održana aktivnost hodanjem do zdravlja. Solinjani su tako prvu ovogodišnju aktivnost započeli u parku na širini odakle su prošetali do Gašpene mlinice i natrag. Hrvatski zavod za javno zdravstvo prije 3 godine pokrenuo je nacionalni projekt Živjeti zdravo. Projekt je sastavljen od nekoliko segmenata. Hodanjem do zdravlja, volonteri u parku, tvrtke Prijatelji zdravlja i zdravstveno prosvjećivanje. Nama u našoj županiji je cilj bio sve te podprojekte implementirati u jedan grad. Odabran je Solin kao najmlađi grad u Hrvatskoj i tu smo već poprilično, kao prvo smo naišli na jako dobru suradnju sa gradskom upravom i
željom da se zbilja sve to tu implementira, tako da smo tu već niz koraka odradili za razliku od drugih područja i drugih možda i županija. Dakle, tu je već park određen, šetnica je određena, stigle su nam opreme koje bi se sad u sljedećih par mjeseci trebale, sportske sprave koje bi se na toj šetnici trebale ugraditi, sve u postupku postavljanja. Što se tiče tvrtki Prijatelj zdravlja, tu smo uključili Cemex i AD Plastik, odradili smo sve segmente i preduvjete koji su potrebni da bi oni dobili certifikat tvrtke Prijatelj zdravlja. Evo, iz epidemioloških razloga to nije održano prošle godine, tako da mislim da će to biti sad u ovoj godini realizirano, naravno ako bude bolja epidemiološka situacija. I volonteri u parku, tu smo zamislili da u ovom parku instaliramo nove sprave za djecu i s posebnim naglaskom na ljuljačku koja je namijenjena djeci sa posebnim potrebama, i to sve isto sad u realizaciji, nadam se kroz par mjeseci da će to biti postavljeno. Nakon pauze zbog epidemije COVID-19, proteklog je vikenda u parku na Širini ponovno pokrenuta aktivnost hodanjem do zdravlja, a svim sudionicima su podijeljene i promotivne majice za vježbanje. Ove subote, znači, krećemo, ajmo reći, s početka, zapravo animiramo ponovno ljude da se uključe. Mislimo da je uistinu, nakon svega ovoga što je iza nas, potrebno ljude animirati na kretanje, jer to je zapravo osnova našeg zdravlja. Sama ova aktivnost je osmišljena tako da jednom do dva puta mjesečno se okupimo ovdje u parku na Širini, subotom ujutro, i jednom šetnjom koja neće biti samo šetnja, nego će uključivati određeni niz vježbi, prilagođenih naravno dobi, spolu, uzrastu, svemu. Od parka do Gašpine mlinice i natrag. Na izgled nije dugačka ruta, ali ta 2 km uz vježbe je sasvim dovoljno za pokrenuti metabolizam, za pokrenuti zdravlje, zapravo za pokrenuti tijelo. Jer znamo svi da je kretanje zapravo osnovna ljudska potreba, i samim time ovo sjedenje koje nas je zadesilo zadnjih godinu dana mnoge košta zdravlja. Puno njih još to možda ni ne zna, ali vidit će posljedice ako se ne pokrenu. Toga je svjesna i Jelena, koja se rado priključila ovoj zanimljivoj šetnji. Volim prirodu, volim otići na pravi džir. Sad ovo zadnje vrijeme nikako nismo mogli izlaziti. Čisto volim trening, okupljanja, sad je toga bilo puno manje. Fali to ljudima. Ovu rutu do Gašpine mlinice pretpostavljam da ste već puno puta prošli, ali je ljepše u društvu. Naravno, tu živim u Solinu, mještanka sam Solina, i ljepše u društvu svakako. Na važnost očuvanja zdravlja podsjeća i doktorica Ninčević. Kad je ovaj projekt počeo, nije bilo korone, nije bilo covida, nije bilo lockdowna, pa nije bio cilj to. Bio je cilj u našem svakodnevnom životu potaknuti ljude na važnost fizičke aktivnosti i antistres terapije, rekla bih tako, u očuvanju zdravlja. Međutim, evo, dogodila nam se epidemija, pa je to još dodatno zapravo istaknulo koliko je važno održavati fizičku aktivnost, pogotovo kad ste mjesecima bili zatvoreni, šta zbog epidemioloških uvjeta, šta zbog vremenskih uvjeta. Ljudi su možda i mogli šetati sami, ali evo, jednostavno vremenske prilike nisu dozvoljavale. Zato danas obilježavamo ovako ovaj početak i nadamo se da ćemo uspjeti održati taj kontinuitet, da ljude potaknemo bar u ovom organiziranom obliku, a kasnije i da sami usvoje te navike, jer kad gledate, hodanje je najjeftiniji sport, a jako puno znači. Da jedan put tjedno odšetate sat vremena za naše zdravlje puno, a da ne kažem da bi bilo idealno kad bi to mogli prakticirati bar 3 puta tjedno. Samo hodanje, a plus i sve ove druge aktivnosti, kad su vam sprave tu na toj šetnici, onda sigurno će vas povući malo da i ubrzate rad srca. U svakom slučaju, to je ono što je najmanje i najjeftinije što mi možemo napraviti u očuvanju našeg zdravlja. Prije početka hodanja, tijekom i nakon šetnje, sudionici su pod stručnim vodstvom izvodili vježbe prilagođene dobi i spolu, a tako će biti i u buduće. Zdravi i veseli bili. Najprije jedna žalosna vijest. Otišao je u 65. godini života Zlatko Cico Kranjčar. Bio je zaista velika, značajna figura u našem nogometu. Legendarni igrač, trener i izbornik. I ne samo to. Cico je bio vrlo omiljen kao čovjek, prava dobričina, istinski džentlmen.
ostaće upamćen posebno kao glavni igrač Dinama i Bečkog Rapida, reprezentativac Jugoslavije i Hrvatske, osvajač brojnih trofeja sa svojim klubovima. Također kao trener imao je vrlo uspješnu karijeru, vodio je brojne klubove, osvajao trofeje, bio je izbornik naše reprezentacije na svjetskom prvenstvu 2006. u Njemačkoj, pa izražavam sućut njegove obitelji, ali i Dinamu. Sad ću se vratiti aktualnom trenutku prvenstva. Hajduk je po drugi put uzastopno za 17 dana pobijedio Rijeku na Rujevici opet 1-0 u dramatičnoj utakmici potpuno zasluženo. Poslije kontroverznih odluka suca Damira Batinića u jadranskom derbiju, splitska momčad je s 3 osvojena boda odjednom došla opet u realnu konkurenciju za četvrto mjesto, znači za nastup u Europi u budućoj takozvanoj konferencijskoj ligi. Poslije pobjede u Rijeci bijeli su se radovali baš euforično, kako se događa kad se osvoji neki trofej. Igrači Hajduka nisu se tako raspojasano veselili još od 2013. i osvojenog Kupa Hrvatske protiv Lokomotive u Zagrebu. Reklo bi se da su svi poslije jadranskog derbija svojom pobjedom bili i ostali opijeni zadovoljstvom. Što je i logično, može se zaključiti da je signor Paolo Tramezzani, trener Hajduka, srušio kompleks Rijeke. Kompleks koji je mučio bijele dugih 9 godina. Dakle, poslije slavlja Hajduka na Kantridi s 3-0, trener splitske momčadi bio je Krasimir Balakov, dalekog 21. ožujka 2012. uslijedile su 33 utakmice uz zaista katastrofalnu bilancu bijelih. Čak 19 poraza, 12 neodlučenih i samo 2 pobjede. Ona 2017. pod trenerom Kopićem, 2-1 na Rujevici, i zatim ona iz 2019. pod vodstvom Orešćanina 4-0 na Poljudu. Talijanski trener Tramezzani postavio igru baš ono a la Italijana, a to je čvrsta obrana i opasne kontre. Tako je Hajduk po drugi put nadigrao rivala u jadranskom derbiju. Junak utakmice bio je Lovre Kalinić, obzirom da je obranio 11-terac i tako spasio 2 boda svoje momčadi. Kalinić inače tijekom utakmice djelovao sigurno, neprobojno. On je postavio nove ciljeve za svoju momčad. Rekao je, pobijediti Rijeku u 2 navrata uzastopno dokaz je potencijala ove momčadi, no pobjede moraju postati rutina i tek tada ćemo dokazati koliko smo jaki. Hajduk je evidentno, a to se znalo, dobio jaka pojačanja najprije u vrataru Kaliniću, sada i u liku Marka Livaje, ali su se uz njih pokazali kao vrijedne prinove Fosati i Kaća Niklić. Trener Tramezzani s razlogom je bio prezadovoljan jer, kako je rekao, citiram ga, 12 dana smo bili u kućnom pritvoru, u samoizolaciji, igrači su trenirali kod kuće po posebnom programu, pokazali su sposobnost. Tramezzani je zaključio kako ne treba postati euforičan, kako njegova momčad mora ostati posebna i prisebna kako bi sutra položila sljedeći ispit, važni ispit na zagrebačkom terenu u Zagrebelu protiv četvrtoligaša Zagreba u osmini finala Kupa Hrvatske. Do kraja prvenstva ima još mnogo, čak 13 kola, uz 4 neodigrane utakmice zbog pandemije, od kojih 2 ima Hajduk protiv Slaven Belupa i Dinama, obje u Splitu. Poznati su četvrtfinalisti Kupa, Hajduk bi po svim rezonima morao pobijediti Zagreb, a onda ga 10. ožujka, znači sljedeću srijedu, čeka gostovanje u Gorici. Da zaključim, trener Tramezzani po svemu radi pravi posao. Još kad bi se našlo rješenje da se prvom sastavu vrate Mijo Caktaš i Baže Zradi, bijeli bi mogli imati momčad za podvige. Zdravi i veseli bili. Poštovani gledatelji, pozivamo vas da ukoliko želite pomoći stradalom području Petrinje, Siska i Banovine, pomognete na predviđenim mjestima svojim donacijama u hrani, odjeći, potrepštinama ili novčano na račun koje koordinira Vlada Republike Hrvatske. Pomoć za obnovu nakon potresa. Na račun državnog proračuna primaju se financijske donacije namijenjene sanaciji šteta u Sisačko-moslavačkoj županiji te drugim područjima pogođenim razornim potresima. Broj IBAN računa je HR12100051863000160, državni proračun Republike Hrvatske, s pozivom na broj odobrenja HR685444 povlaka OIB-u platitelja.
Bilo je to sa u vijestima, poštovani gledatelji. U nastavku pogledajte novosti iz domene sporta i vremensku prognozu. Mi se vidimo sutra u isto vrijeme, a do tada lijep pozdrav i do gledanja. Danas je bilo sunčano, poslije podne ponegdje uz malo na istoku i umjereno na oblaku. Na Jadranu je puhao većinom umjeren sjeverozapadni vjetar te bura, podno velebita i na jugu lokalno jaka. Najviša temperatura bila je između 15 i 17 na obali i otocima te u unutrašnjosti Dalmacije. Tijekom dana izmjerene su sljedeće temperature: Split 16, Kaštela 17, Metković 17, Makarska 16, Omiš 18, Hvar 14, Supetar 17, Vis 13, Trogir 16, Sinj 16, Vrgorac 15 te Zagreb 13 stupnjeva. Utorak pretežno vedro, na Jadranu umjerena do jaka bura, ostavit će tijekom dana i okrenuti na sjeverozapadnjak. Najniža temperatura na Jadranu od 4 do 9, a na obali otocima i do 16 tijekom dana. Prognoza naredna tri dana, sunčano, ponegdje moguće magla, vjetar najprije slab, od četvrtka umjeren jugozapadni. Na moru će u srijedu puhati umjeren sjeverozapadnjak, u četvrtak južni i jugozapadni vjetar, a prema petku će pojačati jugo s kojim će uz promjenjivu na oblaku mjestimice biti i kiše. Temperatura u blagom porastu. Očekivane temperature u utorak jutarnja 5, dnevna 15, u srijedu jutarnja 5, dnevna 16, a u četvrtak jutarnja 6, dok će dnevna biti i do 15 celzijevih stupnjeva. Izgledi vremena narednih tjedan dana. Do srijede sunčano ili poluoblačno, sredine tjedna okrenut će na jugo i jugozapadnje. Postupni porast na oblake uz mogućnost kiše u danima do kraja tjedna. Poštovani gledatelji, srećan pozdrav. Dobrodošli u Sportske minute televizije Jadran. Pogodkom Mumuta Naira iz 72. minute Hajduk je u jadranskom derbiju na Rujevici sladao momčad Rijeke i tako protiv momčadi Simona Rožmana slavio dva puta u posljednjih 17 dana. Bili su ovom pobjedom stigli do vrlo važnih bodova. Jedan od junaka Hajduka u jadranskom derbiju zasigurno je vratar Lovre Kalinić, koji je u 95. minuti susreta obranio kazneni udarac Andrijaševiću i tako omogućio bijelima veliko slavlje. Najvažnije je da ekipa nakon ove situacije koje smo imali s koronom reagirala na način na kakav je reagirala i mislim da je bila zaslužena pobjeda Hajduka. Mislim da smo svi 90 minuta stvorili puno više šansi i konkretnijih šansi i mislim da zasluženo tri boda idu za Split. Ja bih se stvarno zahvaliti treneru i suigračima nakon ovoga korone i svega što su momci bili 15 dana kući bez treninga i svega, da ovako odigrati jednu dobru utakmicu ovdje protiv Rijeke, što znamo da je Rijeka dobar protivnik, sigurno da nam daje motiv za dalje. Mislim da ne trebamo sad više se osvrćati na ovu Rijeku, imamo bitnu utakmicu u kupu. Susret između Zagreba i Hajduka u Veslačkoj na rasporedu je sutra s početkom u 15 sati. A evo kako je sutrašnji susret osmine finala Kupa Hrvatske protiv Zagreba najavio vratar Hajduka Lovre Kalinić. To su uvijek te tri utakmice di ako uđeš iti malo s opuštanjem, protivnik je taj koji naravno će se nametniti i pokazati da možda i on zaslužuje nosi Hajdukov dres. Tako da u tim utakmicama sigurno moraš ući maksimalno spreman koji u svaku prvenstvenu, jer nikad ne znaš u kojem grmu leži zec i odakle će iskoći, tako da mislim da moraš uvijek biti spreman da daš 100% bez obzira protiv koje protivnika igraš. Košarkaši Splita ostvarili su šestu pobjedu u ABA ligi. U 19. kolu žuti su Zagrebu svladali Cibonu rezultatom 76:74. Većinu susreta protiv Splita Cibona je bila u vodstvu, ali na kraju su slavili žuti. Dosta problema su naradili kroz drugu četvrtinu sa preuzimanjem koje nismo dobro napadali. Bili smo iznimno statični, lopta nije išla, automatski smo išli na ruku u Ciboni. Kad smo to popravili, uvatili smo znači dobar zalet i u principu završili poluvrijeme na savršen način za nas. No nakon prvog poluvremena u nastavak susreta žuti su opet slabije ušli, međutim do kraja su ipak uspjeli sve preokrenuti.
Nažalost, drugo poluvrijeme smo opet slično krenili, donekle mekano, i imam dojam da kroz cijelu utakmicu male dekoncentracije poput zicera, slobodnih bacanja, glupih faula su bile ono što nas je u principu dijelilo od toga da mi povedemo, da mi počnemo kontrolirati utakmicu, ali momci su pokazali vrhunski karakter kad smo se vratili od minus šest, ne znam koliko je bilo, nekih 5-6 minuti do kraja, mislim, te u principu kad je bilo najbitnije, odigrali najbolje. Ovom pobjedom Split je došao do 8. mjesta ljestvice ABA lige. U sportskim minutama donosimo i vijest da je u 65. godini života preminuo Zlatko Cico Kranjčar. Bivši hrvatski nogometni izbornik, legenda Dinama i otac Nike Kranjčara, umro je nakon kratke i teške bolesti. Ovime smo stigli do kraja još jednih sportskih minuta. Pratite nas već sutra u isto vrijeme. Srdačan pozdrav!